Pojavljivanje koje je mnoge ostavilo bez riječi. Na snimanju popularnog muzičkog takmičenja Pinkove zvezde svi pogledi bili su uprti u jednog čovjeka, Miroljub Aranđelović-Kemiš. Njegov dolazak nije bio običan, niti rutinski. Bio je to trenutak koji je odmah pokrenuo brojna pitanja, šaputanja i zabrinutost među prisutnima. Po prvi put nakon operacije njegove supruge, legendarne pjevačice Zorica Brunclik, Kemiš se pojavio u javnosti i već na prvi pogled bilo je jasno da nešto nije u redu. Bez uobičajenog osmijeha i vedrine po kojoj je poznat, Kemiš je u studio ušao pognute glave, vidno iscrpljen i zamišljen. Njegovo lice, kako su primijetili mnogi, odavalo je zabrinutost i tugu, a govor tijela rekao je više nego bilo kakva izjava. U trenucima kada javnost očekuje riječi, on je izabrao tišinu. Na pitanja o zdravstvenom stanju Zorice Brunclik nije odgovarao, samo je prošao pored novinara, bez pogleda, bez komentara. Upravo ta tišina dodatno je pojačala osjećaj težine situacije. Razlog njegovog dolaska bio je jasan, preuzeo je njeno mjesto u žiriju, makar privremeno. U svijetu estrade, gdje je scena često ispunjena energijom i glamuroznim trenucima, ovakav prizor rijetko koga ostavlja ravnodušnim. Nije to bila samo profesionalna zamjena, već simbol podrške, odgovornosti i možda pokušaj da se održi kontinuitet u trenutku kada je porodica suočena sa izazovom. U isto vrijeme, voditelj emisije Ognjena Midžić kratko je prokomentarisao situaciju, otkrivši da je pokušao stupiti u kontakt sa Kemišom, ali bez uspjeha. I to dovoljno govori. U ovakvim trenucima riječi često nisu potrebne, a privatnost postaje prioritet. Ipak, javnost ne prestaje da traži odgovore, jer je riječ o ljudima koje publika prati decenijama, uz čije pjesme je odrastala i gradila uspomene. Atmosfera na snimanju bila je drugačija nego inače. Iako je emisija morala da ide dalje, osjećaj zabrinutosti mogao se osjetiti u zraku. Svi su bili svjesni da se iza reflektora i kamera odvije jedna mnogo ozbiljnija priča. A dok je Kemiš ćutao, informacije o zdravstvenom stanju Zorice Brunclik počele su da dolaze iz drugih izvora. Dok je Kemiš zauzimao svoje mjesto u žiriju, kolege i prijatelji pjevačice Zorica Brunclik nisu krili zabrinutost. Njihove izjave bile su ispunjene emocijama, poštovanjem i tugom, ali i nadom. Jedna od njih, legendarna pjevačica Lepa Lukić, podijelila je detalje o zdravstvenom stanju svoje koleginice. Naglasila je da je Zorica nedavno operisana i da je uspješno izašla iz šok sobe, te da će narednih dana biti na kućnom liječenju. Lukićeva je kroz suze govorila koliko joj znači glas Zorice i kako joj je drago što se oporavlja, dok je opisivala trenutke kada je čula njen glas po prvi put nakon operacije. Emocije su se mogle gotovo fizički osjetiti, jer riječ je o prijateljstvu i međusobnom poštovanju koje traje decenijama. Vesna Zmijanac, također član žirija, nije krila koliko joj je teško palo što je Zorica bila lošeg zdravstvenog stanja. Ona je priznala da je ranije već osjetila zabrinutost, a sada je istakla koliko cijeni profesionalnost i umjetničku vrijednost Zorice. Mnogo pesama dobrih je ostavila iza sebe. Pevala sam mnogo njenih pjesama i to iskustvo je neprocjenjivo, rekla je Vesna. Njena izjava pokazuje koliko su emocije u ovom svijetu umjetnosti često snažne i koliko duboko povezanost između kolega može biti. U trenutku kada Kemiš sjedi u žiriju, sve ove priče i izjave dodatno pojačavaju osjećaj ozbiljnosti situacije i odgovornosti koju on nosi. Publici, gledateljima i fanovima Zorice Brunclik ostaje da sačekaju vijesti o njenom oporavku. Pitanja o tome kako se osjeća, kada će se vratiti i kako će nastaviti svoju karijeru stalno kruže u medijima. Ipak, ono što je svima jasno jeste da u ovakvim trenucima privatnost i poštovanje prednjače nad javnim interesom. Svaka riječ koju članovi tima ili kolege daju pažljivo je birana, da ne izazove nepotrebnu paniku, ali i da pruži nadu. Atmosfera na snimanju Pinkovih zvezda bila je posebno napeta.
Kamera je zabilježila Kemiša kako sa suzama u očima prati izvođenje kandidata, dok se u njegovom pogledu mogao vidjeti odraz zabrinutosti i ljubavi prema supruzi. Njegova profesionalnost, iako teška u ovim okolnostima, pokazuje snagu i posvećenost, ne samo poslu, već porodici i zajednici koju predstavlja. Kako se snimanje nastavilo, pažnja medija i publike bila je usmerena ne samo na nastupe kandidata, već i na Kemiša, koji je prvi put nakon operacije Zorice Brunslik stao pred kameru. Njegova pojava bila je tiha i suzdržana, sa blagim pogledom punim tuge i zabrinutosti. Njegova odluka da preuzme ulogu supruge u žiriju pokazuje koliko je posvećen, ne samo muzičkom talentu takmičara, već i brizi za porodicu u trenutku kada je Zorica bila van snimanja. Gledatelji su mogli primetiti kako se svaki njegov pokret i pogled prenosi emocijama koje odražavaju strah, ljubav i nadu, a njegova prisutnost u žiriju doprinosi i osjećaju zajedništva među kandidatima i članovima produkcije. Kroz sve to, reakcije kolega i prijatelja pevačice bili su ispunjeni suosjećanjem. Vesna Zmijanac i Lepa Lukić ne samo da su pratili nastupe kandidata, već su i pružali Kemišu podršku, sa jasnom porukom da privatni problemi ne umanjuju značaj njegovog profesionalnog angažmana. Njihove izjave odražavaju kulturu poštovanja i brige koja postoji među veteranima muzičke scene, ali i koliko je Zorica cenjena među kolegama. Svaka reč, svaka gesta tokom snimanja bila je pažljivo osmišljena da pokaže poštovanje prema njoj i snagu zajedništva u trenucima neizvesnosti. Fanovi su na društvenim mrežama istovremeno pokazali zabrinutost i podršku. Komentari su bili puni emotivnih poruka. Svi mislimo na Zoricu, želimo joj brz oporavak. Kemiš, držimo ti se i neka Zorica osjeti koliko je voljena. Ove poruke pokazuju koliko su fanovi povezani s ličnostima koje prate, te koliko pažljivo i odgovorno mediji moraju da prenose informacije. Svi u produkciji, od voditelja do tehničkog osoblja, imali su osjećaj odgovornosti da poštuju privatnost pevačice, a opet pruže tačne informacije o njenom zdravstvenom stanju. Za kraj, važno je istaći kako Kemiš, iako vidno emotivan, pokazuje izuzetnu profesionalnost. Njegova spremnost da nastavi posao u žiriju dok se supruga oporavlja od operacije govori o njegovoj posvećenosti, ali i o snazi ljubavi i podrške u porodici. Publika, kolege i mediji sada prate kako će se Zorica oporaviti, a koliko god su izazovi veliki, poruke podrške i emocije koje se prenose kroz snimanje i izjave pokazuju da zajednica muzičara i fanova ostaje čvrsto uz nju. Ovo je priča koja nas podsjeća na snagu porodice, prijateljstva i profesionalne odgovornosti, ali i na to koliko emocije, poštovanje i solidarnost mogu biti snažni u trenutku kada voljena osoba prolazi kroz teško iskustvo.